pakirate... Ajde, sedi, rodin. Birali ste emotivne manipulatore, ali tako? To je danas bila nema. Ja znam da će ono koji sam ja rekao... Najviše volim taj izbor, a birali ste i ko najviše skriva svoje emocije. Je li tako? E, pa to je usko povezano. Kao neke stvari, sad da ne objašnjavam, jako je blisko. A na trećem mjestu, šta mislite ko se nalazi? Zašto? Za koju... Kao emotivni manipulator. Šta su gledalci rekli? Marković ili Bilal? Daj što posljednači. Ako ti nije hitno. Ok. Sad ću da podignem Maju Marinković. Majo, na trećem mjestu se nalazi Zola. Zola kao emotivni manipulator. Pa dobro, ima istina u tome. Ja sam rekla da mogu slobodno da me navedu i kada je prvo navođenje i drugo navođenje u pitanju, jer imam, da kažem, tih sličnosti u tome. Ali konkretno što se Zole tiče, mislim da jeste emotivni manipulator kada je u pitanju odnos sa Miljanom. Iz razloga što je to manipulisao njenim emocijama zarad nekog ličnog profita, zarad nekog boljeg statusa, zarad materijalnih stvari. Tako da... Gledaoci te naveli. Ne, odakle i tebi ta dezinformacija. Zarad profita. Po tome se pričalo... To je živa istina. Priča se i o čemu se sve priča. Ali čekaj, evo, ja se nisam ljutila kad si ti mene navela. Ne, ja se ne ljutim. Ti mene nisi ni navela. Ne. Očigledno i ne misliš, ali nema veze. Mislim, ali mi nisi jedan od najbitnijih od tih. Imaju veći. Dobro, vidi se da nisam najveći. Imaju veći. Ali hoću da ti kažem, odakle tebi ta dezinformacija da sam ja nju emotivno iskorištavao. Tiše ljudi. Po mom mišljenju. Na osnovu čega? Imaš ti jedan argument? Imam. Evo, jedan već. Evo, argument je, kada sam ja bila u vezi sa Janjušem, Zola je tada bio sa Miljanom. Ja odgovorno tvrdim da, kao što je Janjuš zvao druge devojke dok je bio u odnosu sa mnom, tako i Zola zvao druge devojke dok je bio sa Miljanom. Majo, ali nisi mi dala odgovor. Odgovor je to, ja upravo pričam. Hoćeš da navodim je ili da sedem? Pa nema to veze sa emotivnom manipulacijom. Ima, kako nema. Milane, molim te objasnio šta je emotivna manipulacija. Emotivna manipulacija. Tako je doživljava kako hoće. Tako je. Znači, mislim da jeste Zola manipulisa ovdje u realitiju. Mislim, možda ću ja biti jedan na listi. Vrlo moguće. Znači, ja ne bežim od toga. Ja sam rekao da mogu sebe bi navela prvo ovo za skrivanje, a onda i ovo emotivna manipulacija. Majo, ja tebe nisam naveo kao emotivnog manipulatora u odnosu sa Janjušem ili sa Filipom. Pa nisam ga nigdje iskoristim, oni iskorištavali mene. A ja šta ću te iskorištavali? Ja znam da ti... Mislim, Filip nije, ovoj drugi jesam. Ja kažem da si ti imala emocije prema Janjušu i prema Filipu. Jesam. I ne smatram da si tu bila emotivni manipulator. Ali ja mislim da je Miljana... A ti ne govoriš u odnosu sa njom s kojom sam proveo 3 puta više vremena nek ti s njima dvojicom zajedno. Da, ali moje mišljenje da jesi. Evo, iskreno ti kažem. A što si mi onda, na primjer, govorila da ti misliš da ja nju volim i da ona mene još uvijek voli? Ne, ona tebe voli. A ti si mi govorila da misliš da ja nju volim. Kad sam ti to rekla? Pa kad smo pričali posljednji put kad si bila, sjećaš se gore. Da. Dotakli smo se te teme i kad si rekla mnogo mi je žao nje, mnogo mi je teško zbog Miksi, mnogo je volim, ona tebe još uvijek voli, a znam da i ti nju voliš. Ja sam negirao, a ti si mi govorila. Voliš je na neki način. Ne možeš da ne voliš nekog s kim si proveo toliko godina. Ali to nije ni 20% onoliko koliko ona tebe voli. I mislim, samo da ti kažem, mislim da si dosta puta, stvarno te ne vređam, dosta puta kalkulisao kada je te odnos u pitanju da bi prizabrao bolje plasmanu u realitiju, veći keš i ostalo neke stvari nego nju kao čoveka. Vjeruj da ne. Okej. Vjeruj da ne. Dobro, to je moje mišljenje. Vjeruj da ne. U momentima kad smo ona ja i Bil u najvećoj ljubavi i kad smo se baš voljeli, ona mene i ja nju, nikad u životu, ja sam bio spreman i da izađem s njom odavde i ti si svjedok mnogih situacija i kad sam izlazio s njom odavde i šta se sve dešavalo napolju i koliko sam bio spreman da idem protiv svih i protiv riječi svoje. Ali čekaj da ti kažem, ja se sjećam kad je Marija rekla, pozdrav za teta Mariju, kad je rekla milion puta i branila Miljani, okej, meni je Taki branio i odnosi svašta nešto, sve to stoji. Ja razumem ljubav kao ljubav, ali mislim da je Miljana prvenstveno kao čovjek iskrena, lojalna u odnosu. Znači ona kad voli, ona voli samo tu osobu, može sve da se ruši. Ako uradi nešto, može da uradi iz inata. A ti mislim da si računao u smislu, aha, Miljana, ona je zlatna koka. Stanite! Miljana zlatna koka, glavna tema realitija. Sa Miljanom može da se profitira u smislu da se bude glavna priča. Džaba hoteli, da se zaradi honorar, da ima i... Valovi sili. Kapiraš? Kapiram te, ali to pričam... Ali ja njih volim u tandemu da gule, hvala. Meni nije zanimljivo da oni... Milane, ali to se priča za Maju i za Marinkoviće isto. Kog Marinkoviće? Za vas se priča isto, majke mi, za tebe i za vas, Marinkoviće, da volite medije, da ste živite za to, da bi sve dali da budete u novinama. Ja ti govorim o materijalno... Kako nima veze, materijalno, pa ti kad su medijama non stop, tebe ovdje raste cijena, nemoj da se pravimo glupi ljudi. Dobro, ali nije tebi isti honorar da nisi se smuvala sa oženjim, sve kad se smuvala pa se vam tamo priča u ono, pa možeš malo više parica, možeš malo više i da se uzme. I to se može nazvat kao emotivna manipulacija. Zato što ti, znaš zašto, zato što ti ovo sad pričaš, zato što ti ovo sad pričaš zbog mog i tvog ličnog odnosa. Ne kunem ti su sve. Evo, tak je mi, ako ne mislim tako. A zašto si mi onda rekla milion puta, ja znam da i ti nju voliš? Pa mislim da imaš neku dozu emocija, ali ni 20% kao ona. A čekaj, ti sad hoćeš reći da ona ima veću emociju od mene, to jest da je ona imala veću emociju prema meni nego ja prema njoj. Okej, a zašto to znači da sam ja emotivni manipulator? Pa zato što si iskorišćavao... Znači onaj ko ima manje emocija prema nekom, taj je emotivni manipulator. Ne, uzimao pare. Ja mislim da sam ja više u jednom momentu. A dobro, ja ti pitam, pričala se o tome 100 puta. Evo, ti stop, ja ne znam. Marija je rekla da je... Gdje sve pare potroši na Porsku. To su njihove riječi. A Majo, to su sve njihove riječi. I to u momentima kad smo mi u najvećem sukobu, razumiješ? Kao da se ja hvatam nekih ljudi. Kažeš, ljudi su te naveli, nisam te navela ja. Okej, ali ja te pokušavam objasniti. Mene zanimaju argumente, evo i ti ljudi koji su me naveli. Baš me boli briga. Tiše! Ja volim da čujem argumente. Evo, ja sam ti dala argument. To i to i zbog... Ne, ti si mi dala to što si čula od Miljane i od Marije. Ne, to je moje mišljenje. Pa zamisli da ja sad sve pričam što sam ja čuo od ostalih od tebi. Ali imaš pravo, ti si me... To nisu argumenti. Dobro, Miljane, ja nemam namjer ovdje sa njim da se prepričam i da jačam. Ne razumete se. Ne razumemo se i to je to. Ja sam navela argumente zbog čega tako mislim. Ja nisam čuo nijedan argument. Nijednog trenutka ga nisam uvredila, on želi da se... Stani, ti želiš da se prepličeš sa mnom. Ja ti nisam rekao da ti medijski želiš kao nešto mogu da se izigreš. Ali mislim da si sa Miljanom bio više zbog koristi zato što je ona Miljana Kulić. Nisi se uhvatio za, ne znam, neku prvi put u realitiju ko se nije istakao. A da ne uvredim neku devojku ovdje. To bi bilo isto kao da ja tebi kažem... Valentinu. Majo, ali to bi bilo isto kao da ja tebi kažem da se ti zaljubila u Janjuša zato što je oženjen i da s namjerno htjela da smuvaš oženjenog čovjeka da bi ti bila bitna. Čekaj, po kome da po... A slušaj, a ja znam da si ti voljela Janjuša. Jesam. I ja to znam. I borila se protiv ljubavice. I sad kako bi ja to mogo da kažem... Pa ja sam kako nisam bila, ali on se razveo zbog mene, volao me. Da, ali kako bi ja sad mogo to da kažem kad ja ne mislim to tako. Ali dobro, ali ti se ljuti što ja mislim, on se ljuti što ja mislim, što radim? Ne vidim logiku, nemaš argumente. To jedini argument je, čula sam od Miljane, čula sam od Marije. Nisu argumente, čula sam, bila sam milijon puta svedok kada si je pravio budalom na njene sobstvene oči. Čega, reci jednu situaciju. Hoće da se svađa sa mnom. Ne, hoće, ali hoće svađu sa mnom. Ja neću svađu. Nisi me, Milane, podigao da dam argumente zbog čega misliš da je to tako. Kažu, ovo je debata. Ma kakva debata, prepriča se sa mnom. Mene samo zanima, ona kaže, ima milijon situacija. Ja volio jednu situaciju da zaključi da sam ja emotivni manipulator prema Miljani. Jesi. To je moje mišljenje, nemoj da se ljutiš. Ali nisi mi navela još jednu situaciju. Okej, ja sam navela argumente, pa ljudi ako... Ali ja ne znam argumente, ljudi, šta su? Šta znači riječ argument? Isto tako. Evo, onda mi reći šta znači riječ argument. Dokaz. Pa što onda, kakav dokaz? Okej, evo, pa objasni gledalcima... To su za nju njeni dokazi, okej. Ne za mene. Ja sam argumentovano objasnila o čemu se radi. Šta, svaka čast argumentima. Kao što je Marija Kulić, žena pričala ovdje o čemu se radi. Ja mislim da Maja može postati advokat posle Zadruge. Što da ne, mislim da sam malo više obrazovana, možda bi mogla. Dobro, da. Ali što se tiče Miljane i njenih emocija, Miljana je iskrena, Miljana ima emociju, Zola ne. Zola ima neku dozu emocije samo iz te navike, ali to nije... Ne, to mislim. Ali trenutno sad, kakva je situacija? Okej, mislim da Marija nijednog trenutka ne bi volala da vidi njih dvoje opet zajedno, iz razloga što kada nekog voliš, nemaš potrebu, evo ti, još jedan dokaz manipulacije. Alo, dosta! Ako je Miljana u bolnici i zove Zolu na video poziv, ok, da li iz ljubavi, da li iz osade, nije bitno. Čemu potreba da ti, sve i da ga je proganjala, snimaš razgovor. Pričamo o tome, da snimaš razgovor, Znači da ti već planski imaš da nju izmanipulišeš i da uradiš nešto loše. Evo ti još jedan dokaz. Evo odmah da ti odgovorim čemu potreba. Sađe bez ureda. Ne sađu se pričem lepo. Slušaj, znaš čemu potreba? Zato što Miljana ima jako sličan sklop mozga u nekim momentima, na primjer kao i ti, da se ne nađeš uvrijeđen. Što je Miljana, mislim da je vrlo inteligentna devojka. Kao, mislim, tu sam. Dobro. Hoću da kažem, da. Zov ti mene ne možeš da uvrediš. Ne uvredi, pa čime sam to uvredio? Pa pokušavaš onako manipulativno. Pa čekaj, sad hoćeš reći da ti ne misliš da ona je inteligentna. Jako inteligentna. Što bi te onda uvredio ako sam rekao da ima sličan sklop? A što bi te onda uvredio ako sam rekao da imate sličan sklop? Zbog čega bi je uvredio, a ona smatra da... I rekao imate ludu energiju. Pa ne, misli da nas kao nazve smo ludače, oni su kao naše žrtve. A u stvari su oni i ovi drugi nas izmanipulisani da postanu, da izvineš, bači, da ne kažem ono drugo, da tu ove ribice šaltaju, a Miljana da finansira, da ležu u bolnici da pozove pa da neko to s njima iskoristi. To je za mene manipulacija. Da to objasnim samo zbog čega. Uz dužno poštovanje svima. Uz dužno poštovanje i da to objasnim zbog čega, pošto mi nisi dopustiva. Pošto vas dvije imate jako sličan mentalni sklop. Dobro. Niste spremni u jednoj sekundi da sad kažete da napolju nije mrak nego da je dan. Baš zbog takvih stvari kad imaš bilo kakav kontakt sa takvim osobama poput vas dvije, pogotovo ako niste baš u nekim dobrim odnosima, jako moraš dobro biti na neki način inteligentan i da budeš spreman, jer je ona bila spremna svaku priču okrenuti. E upravo zbog tog, da ona ne bi okrenula priču, ja sam spreman na sve. Kao na primjer kad si ti zvala Takija i rekla da te maltretiramo, a nigdje veze. Nije, to živa istina bila. Pa onda posle kad je Taki okrenuo na telefon da pita gde ste, ćuti se kao cave. E sad, pošto tako pričaš, Taki, ja kad bi se bojao Takija, ja sam mu to rekao javno, ti ne znaš. Ja si ga vređao. Nisam ga nikad uvrijedio, samo sam rekao ovako, ja sam rekao ja se ne mogu bojati ljudi koji se zovu Taki. Jer Taki je na šatrovačkom kita, razumijete? Motac se zove Radomir. To da se zna prvo. E pa tako se ga uvredio. To sam rekao. A on je mene stalno prozivao zbog nje, jer ona ovdje mene pominje. Prvo ti možeš da vređaš, jer si primitivan kada ga je pozvao na telefon. On mene nijednom nije pozvao. On mene nijednom nije pozvao. Jeste, jeste. Nijednom nije pozvao. Pozvao je pitao gdje se nalazite. Mene nikad u životu nije pozvao Taki. Ja volio da me pozove Takica. Slobodno, ne mora me ni zvati. Evo ja izlazim ovdje poslednji dan ako Bog da. U julu. Hoće nešto čovjeka koji mene traži, ja sam sve maluđen. Čovjek ostvaren na svim poljima, ima uspešno dete, ima svoj stan, svoj auto, svoju kuću, a vi ste neobični klošari koji preko ove devojke zarađujete novac. Ali ja imam kuću, budalo i imanje. Koju kuću ti došao čovjek, nemoj da me guraš. Ne guram ti, sad da to objasnim. Nemoj da me guraš, hoću da me izazove fizički kontakt. Majo, vaše sve kuće i stanov se mogu okretati u mojim imanju. Naravno, ne mogu, ne mogu. Ti si ljubomoran zato što si ti. Sve jedan, slušaj, sve jedan. Tako je, seljaci došli ovdje da žive muda. Sve jedan euro koja si ti jedna uspjela ovdje na muku zaraditi. Vidi, slušaj, ja tebe nisam prozvao, ja sam sam krenuo argumentima da ti ja pričamo. I tvoja majka je sigurno ponosa kada je se sin ovako ponošao, omalovažava ženski rod. Ja tebe nikad zbog čega sam ja omalovažavao ženski rod. Ja samo kažem, Majo, ti pričaš sa mnom... Pošto ti kažeš da se moj otac zove, kako si rekao? Ja sam rekao, on je mene prozivao preko medija. Ne, pa naravno, zato što si ti prozivao mene. A zašto sam ja prozivao? I snimao mene u svaki s mojim dečkom. Da li je negdje izašao taj snimak? Nema veze, kako smeš ti da snimaš? Rekao si da on kita koja vozi čerku da se... E tako, pa ja mislim da njegova mama isto tako gleda njegove seksualne ukuca porno hub i gleda njegove seksualne odnose. I što je to mentalno bolest, to je tako čula. Pa nije žena, nije žena. Ja sam tako čula. Ona je tako čula, a ja sam čuo od nje da ju je vozi u Smederevo. Jeste, ali je mislio da idem na žurku. A on je možda mislio da će ona neke trešnjice da bere tamo. To nema veze. Ljeto, nemam pojma što je to. Možda čovjek se nije nadao da će biti cepan. To nema veze što. To je bio moj dečko. Slažim se, da. Vi ste bili više puta ste bili. Naravno. I poslije čorbi se volite tvoje cica. Tako i trebaš. To i trebaš, ja poštujem. Ali na sve to i poštujem. Ne možeš ti da vređiš mog oca. Možda se ide o realitija. Ja njega ne vrijeđam. On je mene vrijeđao prvi. Jeste zato što si ti mene. A šta misliš da je moja majka tebe da je krenula vrijeđati? Ali ti si muškarac od 2 metra koji se meša u moje emotivne odnose. M sa Janjušem, M sa Filipom. Iz razloga što je isfrustriran jer je zaljubljen u mene bio u Zadruzi 2. Kad je Miljana bila diskvalifikovana, on je rekao da je Jugoslavija imala ovakve noge. Ja sam bio zaljubljen u Maju Marinković, rekao sam joj da je Jugoslavija imala ovakve noge, nikad se ne bi raspala. Tako je. Evo snimite kamera moje noge. da vidite zbog čega je ovaj čovjek jako ljubomoran na moje veze i želi da mi pokvari svaki odnos. Snimte Maju žuđu, snimte Maju. Tako, sve.